Ovi mladići, upravo u jednom od nastavnih centara, tek tjedan dana, gotovo danonoćno, u uvjetima vrlo sličnim onima na bojišnici u jeku rata, prolaze kroz izuzetno tešku, na trenutke bi se reklo čak i okrutnu obuku. Neki će od njih vjerojatno i prije kraja odustati, neki će proći sva teška iskušenja, ali tada će se ipak pokolebati. Ali većina će njih, nakon uspješno završene obuke, koja ih u potpunosti osposobljava za zvanje profesionalnog vojnika, potpisati pristupnicu, kojom postaju pripadnici jedne od najelitnijih hrvatskih postrojba, prve gardijske brigade, legendarnih Tigrova. Povijest prve gardijske brigade, Tigrovi, koju mnogi često zovu još i Zagrebačkom, iako je sastavljena od mladića iz svih hrvatskih krajeva, tek je nešto mlađa od hrvatske demokracije. U ljeto 1990. godine, neposredno nakon prvih slobodnih višestranačkih izbora u Hrvatskoj, nakon insceniranog slučaja Mlinar u Benkovcu, nakon što se u hrvatskim krajevima naseljenim većinskim srpskim stanovništvom počinje prema uputama beogradskih scenarista događati narod, u Zagrebu u obrazovnom centru MUP-a Hrvatske na Svetošimunskoj cesti počinju školovanje pripadnici dvaju bataljuna budućih redarstvenika. Upravo neizvjesnost koja se nadvijala nad demokratskom Hrvatskom zahtijevala je suvremenu i prije svega hrvatskome narodu i njegovom vrhovništvu odanu policiju. Na vama je da zajedno sa novom hrvatskom demokratskom vlašću, hrvatskim vrhovništvom, vratite ugled i toj službi. Vi trebate biti čuvari mirnog sna naših građana, čuvari blaga naših ljudi, ali čuvari i ustavnog i pravnog poretka Republike Hrvatske. Ubrzo je uslijedila i prva provjera osposobljenosti mladih redarstvenika. 17. je kolovoza u Kninu počela takozvana Balvan revolucija. Policijski helikopteri 19. kolovoza kreću u zavrelo područje, ali im ratni zrakoplovi tadašnje JNA zaprečuju put, te se policajci vraćaju u Zagreb neobavljena posla. Nekoliko dana poslije toga mnogi će od njih otići u policijske stanice na mogućim kriznim područjima, pretežno Banovine, Siska i Like. I dok se velikosrpsko ludilo poput epidemije širi hrvatskim krajevima sa znatnom srpskom manjinom, potkraj listopada osniva se prva postrojba temeljne policije za posebne namjene, a 5. studenog njezinih 200-tinjak pripadnika prelazi u Rakitje nedaleko od Zagreba. Evo ide. Evo ovdje ja. Jedinicom koja tada započinje izuzetno tešku kombinaciju vojne i policijske obuke zapovjeda Darko Kalina, mladić koji je s činom kapetana još početkom lipnja pobjegao iz JNA. Upravo su ti momci bili jezgra iz koje je poslije nastala prva gardijska brigada, a tada nastaje i ime Tigrovi, koji im daju u šali njihovi susjedi, a kasnije i suborci u mnogim akcijama, pripadnici antiterorističke jedinice Lučko. Mislim da je to prva 3 mjeseca bio tako jedan malo podsmješljiv izraz i osobno ga nismo doživljavali kao nešto pozitivno. Međutim, kroz vrijeme kako se situacija razvijela, kako smo preuzimali zadatke, kako smo počeli preuzimati određeni dio poslova, pošto se posle nije mogla obaviti antiteroristička jedinica Lučko,
tu je Polagano smo stjecali njihovo ostali priznanje gljiva. s obzirom na kvalitetu obavljenih poslova. U to su vrijeme jedinice u Rakitiju i Lučkom bile i jedine specijalne postrojbe hrvatske policije. lažu. Temeljni zadatak jedinice iz Lučkog bila je uspostava javnog reda i mira, dok po stažu nešto mlađi momci iz Rakitija imaju zadatak zaštite imovine i osoba. Osnovne značajke pripadnika obiju jedinica uz skromnu opremljenost jesu mladost i domoljublje. Gledali smo da to budu ljudi koji su se bavili sportom, koji znaju što je disciplina, što je prijegor u radu i što to znači ukoliko se želi postići neki rezultat. Gledali smo da to budu sportaši i nastojali da budu zastupljene i borilačke vještine ukoliko je to moguće. Pojeli medvjed. Jer to je bio način da uz minimum vremena i ulaganja što prije uspijemo formirati jednu postrojbu. Tijekom studenog Rukavini za zamjenika Prošla dolazi baka s Josip kolačima. Lucić, asistent s Fakulteta za tjelesnu kulturu, a zapovjednici Jedan stvar. četa su Marijan Mareković, Jel pokrani ga što Jozo ništa? Miličević, Zdravko Andabak i Ništa. Damir Šimunić. Piši Obuka je kući. ubrzana, vježba se gađanje pištoljem, puškama SAR i Ultimax. Uči se rukovanje protuoklopnim i protuzračnim naoružanjem, a i prve provjere na terenu uslijedile su ubrzo. studenog u Trebalo Pakracu smo možda još demonstracija gore, velikosrpskih al- ekstremista te kamenovanje A. općinske zgrade i skidanja hrvatske zastave s policijske Ba je, ali postaje ma ne da. stiže Da. 150 tigrova Ko koji će odlučnom akcijom rastjeruju demonstrante i Ma vraćaju da. hrvatski stijeg na mjesto. A tijekom prosinca oko 200 pripadnika ništa, bataljuna za ostalo. Rakitije na Plitvicama Ajde, a što priprema imaš od njih? uspostavu policijske postaje. Ah, dobro, zašto ne? Što imaš od njega? Tih dana Veljko Kadijević najavljuje možebitnu vojnu intervenciju protiv neposlušnih republika, a 9. U prosinca regal. Jugovojska prijeti da Ormar. će izaći iz vojarni i zaposjesti sve državne institucije u Zagrebu. Kao trofej. Tigrovi prelaze u svojevrsnu ilegalu, razrađuju plan obrane grada, a ujedno ubrzano pripremaju polaganje policijskog ispita kako bi formalno zadovoljili tadašnje jugoslavenske zakone. Beogradski tisak, ali i pojedine novine u Hrvatskoj, uveliko pišu o paravojnim ustaškim formacijama, a 10. siječnja 1991. predsjedništvo Jugoslavije donosi naredbu o zabrani djelovanja svih oružanih sastava. Nekoliko dana prije tadašnja policija u hrvatskim općinama s većinskim srpskim pučanstvom donosi odluku o odvajanju od hrvatskog MUP-a. siječnja Beogradska televizija emitira Majmuna posao na filmski grani. falsifikat o hrvatskom ministru obrane generalu Martinu Špegelju. Pripadnici bataljuna iz Rakitija prvi se put pojavljuju na ulicama Zagreba. Tada smo se pojavili prvi puta sa kompletnim naoružanjem u gradu.